Za pripremu boje potrebna je čista kanta i voda. Nakon što ulijemo određenu količinu boje u kantu, dodajemo vodu. To je najbolje učiniti postepeno, kako ne bi u samom početku boju previše razrijedili. Slijedi miješanje boje, koje je najbolje raditi rukom, jer tada osjetimo gustoću same boje. Boju je potrebno miješati do trenutka kada pod rukom osjetimo da je kompaktna, što znači da nema pojedinih nerazmiješanih dijelova. Kada smo to učinili, po potrebi dodajemo još vode te nastavljamo miješanje. Konstantno provjeravamo gustoću boje kako ne bi dodali veću količinu vode te boju previše razrijedili. Boja je pripremljena kada s ruke curi u što manje prekinutom lazu i kada dobijemo efekt takozvane pačije kožice. Ovo je bio način kako se miješaju klasične boje za interijere. U narednom periodu opisati ćemo vam sve ostale načine koji se koriste kod priprema različitih materijala, odnosno boja za interijere.